U glavnom uredu Bošnjačkog nacionalnog vijeća održana je ovogodišnja završna konferencija za novinare na kojoj je predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća predstavio plan rada vijeća za 2019. godinu. Mi imamo ambiciju, zato i otvaram sa tim prvim, s tom prvom oblašću, naš elaborat o promjeni naziva ulica od Nove Varoši do Novog Pazara u smislu usklađivanja naziva sa nacionalnom strukturom stanovništva. Znači, ako je u Pazaru 82,3% Bošnjaka, mi pravimo elaborat, već je urađen elaborat u jednoj završnoj fazi, da 80,2% naziva ulica, uključujući tu i nazive obrazovnih i kulturnih institucija, dobiju imena iz bošnjačke istorije, kulture i tradicije. To je jedan standard koji je uspostavljen, koji je ustavom garantovan i čitavim setom zakona. Đuđo istakao da će uskoro objaviti brošuru sa kompletnim programom ovog nacionalnog organa do 2020. godine.